I dobar dan, evo danas sam nešto malo naručila, pa kad idemo vidjeti, mislim da nema puno stvari, pa idemo vidjeti šta je to došlo. Miriši paket, vjerojatno da su to tablete za pranje veša, ako se ne varam, mislim da bi moglo biti. Tako, paketić 1, paketić 2, paketić 3, paketić 4, paketić 5. Znači danas su kemikalije mi došle za pranje veša, ove za WC školjku, mirisni slatki paketić za kupaonicu. I šta je još tu došlo? Došlo je još mali ionizirajući pročišćivač jona, šta li ili već mali slatki. Kako radi, hoćemo vidjeti. I toaletni sterilizer. Tada. I evo ga kako izgleda mali sterilizator WC daske. Pokažem vam kasnije kako izgleda. Znači ovo je sve što je došlo uz to. I mali ovaj ionizator. Kako radi, pokažemo. I evo kako radi. Tada!